Sustava vatrogastva prema programu preko i koji će biti u realizaciji jer zaista župan ima širok pogled. Uvažene dame i gospodo, mi je veliko zadovoljstvo da smo danas zajedno ovdje i da imamo prigodu svjedočiti početku radova na ovom novom središtu za obrazovanje vatrogasnih postrojbi, projektu koji se radi kroz prekograničnu suradnju, kroz program Interreg između dominanta ovdje Hrvatske i Italije i siguran sam čim je gospodin Vetma uključen, čim je uključena naša razvojna agencija i Splitsko-dalmatinska županija, da to znači još jedan dobar primjer prakse korištenja evropskih sredstava ovaj put za jedan izrazito važan i vrijedan projekt ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ali sa značajem za cijelu Hrvatsku. Mi smo, kao što znate, u našem mandatu bili suočeni sa nizom prirodnih katastrofa, elementarnih nepogoda, od požara, poplava, potresa, bujica. Imali smo tuča, evo nedavno jučer smo bili u Požegi, u Požeško-slavonskoj županiji. I u svim tim krizama mi smo se uvijek oslanjali na ljude. A ti ljudi su naši vrijedni vatrogasci, naši pripadnici civilne zaštite, pripadnici Hrvatske gorske službe spašavanja, pripadnici Crvenoga križa, pripadnici policije, pripadnici vojske, brojni ljudi na razini lokalne područne samouprave i naravno nadležnih ministarstava kao i mnogi volonteri.